Nakon 410 dana ponovno se vratila tradicija da se pucnjem iz topa obilježava podne u gradu Zagrebu. Je li vam nedostajalo ovaj dio posla? Je, ja sam se i na ovaj posao još davne 2008. Ja sam se na ovaj posao javio na natječaj Zagrebačkog holdinga baš zato što sam htio to raditi, jer je jedinstven, naprosto je poseban i označava tradiciju i moj grad u kojem sam rođen i u kojem živim. Koliko dugo se već ovim bavite? Od 2008. od 14.4. dakle to će ove godine biti 14 godina. Što trebate, koje vještine morate imati da biste mogli biti, da vam je dozvoljeno pucati iz Gričkog topa? Pa morate biti strojarskog zanimanja zapravo. Strojarskog zanimanja, ja nisam bio vojnik koji se bavio topništvom, nego sam naprosto bio strojarskog zanimanja i tvrtka Gradsko stambeno komunalno gospodarstvo me prihvatila kao takvog čovjeka koji je kvalificiran za strojarsko zanimanje. Je li vam nedostajao posao u posljednjih 14 mjeseci, čime ste se bavili? Ne znam kako bih vam rekao, pa je, nedostajao mi je posao, ali toliko dugo je već prošlo vremena da sam svašta pomišljao. No dobro. Što je bilo? Bilo je, divno je da se tradicija vratila i da će se opet, velim, označavati pucnjem iz topa. Možete nam malo pojasniti tu proceduru, što se točno ispucava iz topa? Ispucava se crni barut koji je sazan od inicijalne kapisle i čapure od bronce, brončane čapure. Evo, to je to. I kakav je osjećaj ponovo danas? Dobar osjećaj. Drago mi da se vratila tradicija. Malo prije ste nam rekli da niste spavali sinoć. Pa nisam, bio sam uzbuđen. Ipak je to posao koji ja volim i velim, jer sam rekao da sam se zaposlio kao topnik zato što on je, to je jedinstven posao to. Samo jedan čovjek radio. A označava moj grad, ne? E, to je to.